Hrvatska nogometna reprezentacija za akciju Island priprema se u Svetom Martinu na Muri, provjerenom i mirnom mjestu za kvalitetan rad uz uvijek srdačnu dobrodošlicu. Nakon prošlogodišnjih priprema za euro, oduševljenje mještana već na prvom otvorenom treningu ponovno je bilo ogromno, pogotovo kod najmlađih. Kako ti se sviđa trening s hrvatskim igračima? Pa dobro. Koga najviše voliš gledati? Vidu i Mažukića. Kako se zovete? Ja, Leon Novak. Sven Tot. Irjan Novinščak. I kakav je osjećaj gledati hrvatsku reprezentaciju ovdje? Super, odličan. Koga najviše volite od igrača? Modrić, Mandžukić, Rakitić i Perišić. Perišić, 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 Perišić. Boravak u prirodi, daleko od zagrebačke gradske vreve, vatrenima i tekako godi, a kvaliteta terena nogometnog kluba Polet i ove godine na zavidnoj razini. Uloženo je mnogo truda i mnogo financijskih sredstava. Ujedno bih sad tom prilikom htio zahvaliti našim ljudima koji su uz klub od samog početka, od naše općine, od naših toplica Sveti Martin i još mnogih drugih sponzora koji vide tu neku zadovoljstvo, neko draž u tom i u samom promicanju našeg kraja i normalno nogometa u našem kraju. A kad ulažeš u nešto što daje budućnost, što daje nama neku novu snagu, onda to nekad novac ni toliko ne gledamo, ali hvala Bogu da možemo negdje uzeti pa uložiti u to. Evo reprezentativaca ponovno u vašem kraju. Očito su zadovoljni ovom regijom. Pa vjerojatno im odgovara ova sredina, vjerojatno im odgovara ovi ljudi koji žive za taj dan, koji su jednostavno dali sve napore da se reprezentacija ponovo vrati u naš kraj. Atmosfera je uvijek odlična, mislim da je Međimurje jedan uistinu sportski kraj koji zna cijeniti i kvalitetu i ono što voli. Mi smo već lani krenuli s jednom u biti parolom da se ne bojkotira ono što se voli. Evo vidite i sami da je hrvatska reprezentacija ponovo dobro i lijepo prihvaćena ovdje na našem ovom prekrasnom travnjaku. Evo vas u Svetom Martinu na Muri, kakav je osjećaj, kakva je atmosfera ovdje? Pa osjećaj zaista prekrasan iz razloga što se su ponovili oni lijepi trenuci koji smo doživjeli prošle godine ovdje u odlaska na euro. Veseli me što su domaćini učinili ovu godinu dana jedan iskorak, zato kad je u pitanju situacija na terenu, vidjeli ste da su promijenili travnjak, znači uvjeti su zaista besprijekorni. Drago mi je da je toliki broj ljudi došao iako je ponedjeljak i nismo bili ovog trenutka, s obzirom su oslobođeni u sljedeći dan, dva, Luka, Mandžukić i Kovačić. Ovakva atmosfera je sigurno poticaj za svakog igrača, istovremeno je obavezujuća i ne mogu reći drugo nego veliko hvala domaćinu i nadam se da ćemo do srijede, odnosno četvrtka, učiniti sve da ispunimo ono zbog čega smo ovdje. Dakle, kada točno onda stižu Luka Modrić, Mateo Kovačić i Mario Mandžukić? Mandžukić stiže večeras na večeru. Obavio sam razgovor, su sletili zari danas poslije podne Luka i Kovačić, naravno da su bili ova dva dana u slavničkom raspoloženju, mislim da im je potreban odmor i s tog razloga sam ih nagradio, uvjetno rečeno, s jednim danom, tako da će oni priključiti sutra na večer i bit će na treningu, na otvorenom treningu u srijedu. Kao i uvijek, Hrvatska nema nikada neku laganu misiju, pa tako je put ima i ozlijeđenih igrača, Čorluka, Šime i Kramarić još odranije, to je sad i Rakitić. Subašić je radio po posebnom programu, kakav je zdravstveni bilten u ovom trenutku? Pa ono što mi je rekao Subašić, odnosno liječnik Janković, radi se o maloj, rekao bi malo kontuzija gležnja desnog, ali što smo da vidjeli se da je odradio uvodni dio treninga, to lagano trčanje, mislim da će biti sa njim sve u redu. Utakmica ima dosta dana, dosta vremena. Što se tiče naših ozlijeđenih igrača, priželjkujem da iskoriste ovu pauzu i očekujem, naravno, i želim da se što prije oporave, da se vrate u natjecijski ritam u svojim klubovima. Onda kao takvi uopće nije spomenuo da će biti koristi naše reprezentacije.
Ponovno su u kadru Dejan Lovren, pa tu su pozvani za prvu kvalifikacijsku utakmicu i Santini, Andrijašević i Mario Pašalić. Zasluženo? Pa mislim da jesu, da. Ja sam govorio kad sam došao da ću voditi računa o tom, o svim našim igračima koji igraju, da ću se voditi sa jednom bitnom činjenicom, a to da Hrvatska mora imati na okupu najbolje što Hrvatska ima, bez obzira gdje igra, otkud dolaze. Znači i Santini, i Andrijašević i Pašić su ovim prezentacijama posljednjih godinu dana skrenuli pozornost na sebe i jednostavno zaslužili su poziv. Ovo je prilika da kroz ovih 7 dana malo i osjeti atmosferu u reprezentaciji, pa da i mi njih malo vidimo i na taj način proširujemo A vrstu. Kako ćete koncipirati treninge koji su pred vama? I za igrača je dosta naporna sezona, hoće li biti osvježavanja? Pa, oni su imali osvježavanje cijeli prošli tjedan, znači bili su bez natjecateljskog podržaja, izuzev igrača koji su bili učesnici Lige prvaka, znači finala. Ono što je sad važno da postepeno dižemo opterećenje, koje će naravno biti podređeno najvažnije stvari, a to je ona utakmica u nedjelju gdje idemo u goste Reykjavik Islandu, reprezentacija koja jedina ima poraz od nas, reprezentacija koja s pravom vjeruje da može otići na završnicu svjetskog prvenstva, znači vrlo zahtjevna utakmica, ali ja ću biti dosljedan onome što stalno govorim, Hrvatska nigdje i protiv nikog neće ustuknuti, nas ćemo učiniti sve da budemo u toj utakmici na jednom zajednom nivou. Siguran sam da onaj presudni element koji je jako bitan, ta strast igranja za reprezentaciju, ta ambicioznost, ta motiviranost neće izostati. Ako tako bude, onda je naša kvaliteta, vjerujem da će biti dostatna za dobru igru, a ako tako bude, onda je za očekivati, ja priželjkam i dobar rezultat. Sveti Martin na Muri bit će boravište hrvatskih reprezentativaca sve do četvrtka, a potom slijede još dva treninga u Zagrebu prije subotnjeg puta u Reykjavik drugoplasiranom Islandu. Tek sam prvi put na pravi način poznat, tako da vidit ćemo sve sigurno da moramo dobro analizirati utakmicu, ovo što sam zadnji put pratio, dobro smo stvarno reagirali, tako da nadam se da ćemo opet dobro odigrati utakmicu. Sigurno kad sam već sad tu da mi je cilj dati sve o sebe i nastojati se izboriti, što ste rekli, među tu čak bi ja rekao 18 igrača, ali mislim polako, bez nekakvog pritiska, presinga, dati sve o sebe i šta dragi Bog da. Pa mislim da su očekivanja ista, bolja smo ekipa, ali moramo to sve potvrditi na terenu. Znamo svi koliko nam je važna ta utakmica i koliko bi nas značila na prema putu za Rusiju.